Prije nego što nešto kažem o vjerskom životu, ja bih želio da kažem da džemat Slatina pokriva uglavnom prostor mjesne zajednice Slatina i da broji trenutno negdje oko 270 domaćinstava. Kao džemat djeluje jako dugo i u posljednjih nekoliko godina završili smo uglavnom kompletnu infrastrukturu koja je potrebna za normalno odvijanje vjerskog života ovdje u ovom našem džematu, tako da smo prije 4 godine sagradili novu džamiju koju evo vidite ovdje iza nas. U sklopu džamije uradili smo sve ono što je neophodno da posjeduje jedna džamija. Nažalost, prostor nije dozvoljavao da u sklopu džamije bude i prostor za odvijanje mektepske nastave, ali zato imamo ovdje ispod džematske kuće dobro uređenu prostoriju u kojoj se redovno odvija vjerska nastava. Što se tiče same džamije, evo vidite, ona izuzetno lijepo djeluje. Mi smo nakon njenog otvorenja uradili još neke stvari koje joj daju ljepši izgled, kao što je ograda oko džamije, zatim unutarnje uređenje sa tepisima koji su sasvim novi. U posljednje vrijeme oni su odrađeni, zahvaljujući prije svega, rekao bih, našim džematlijekama, dakle našim majkama i sestrama koje su pokrenule tu akciju i uspješno je završili. Vjerski život u našem džematu je vrlo intenzivan. To ilustrujem time što je ovaj džemat jedan od rjeđih džemata gdje se obavlja bešvakat namaz. To znači da na svim dnevnim namazima imamo džematlije. Dakle, dolaze oni koji to žele i zajedno u džematu obavljaju namaz, što nije baš česta praksa na ovim našim ovdje prostorima, a ovdje je to oduvijek bilo. Dalja ilustracija tog intenzivnog vjerskog života je to što se, kako sam napomenuo, vjerska pouka odvija redovno, gdje imamo više od 60 redovnih polaznika koje uče osnovne stvari o islamu, uče Kur'an, uče o islamskoj tradiciji, tako da će, ako Bog da, danas sutra oni zamijeniti uspješno svoje očeve, svoje djedove ovdje u ovoj džamiji. To su uglavnom ukratko one najosnovnije stvari koje su vezane za ovaj naš džemat. Ono što je na neki način problem na cijelom ovom našem području jesu i mezarluci. Mi smo, hvala Allahu dželešanuhu, uspješno riješili taj problem zahvaljujući džematlijama. Ranije je kupljena parcela za mezarluke, prošle i pretprošle godine dokupljena je još jedna i u ovoj godini, ako Bog da, slijedi uređenje te parcele, ograđivanje, tako da ćemo taj problem za jedno duže vrijeme, ako Bog da, riješiti. Sve te stvari džemat obavlja zajedno u dogovoru sa mjesnom zajednicom, tako da su te relacije vrlo dobro, da dobro funkcionišu i sve se akcije uglavnom zajednički obavljaju. Brojne aktivnosti u mjesnoj zajednici Slatina se planiraju realizirati i u 2007. godini. Ovako mi sad u ovome idućem periodu planiramo u skorije vrijeme da održimo skupštinu mjesne zajednice, jer to prakticiramo svake godine. Na toj skupštini ja kao predsjednik mjesne zajednice podnesem izvještaj o radu za proteklu godinu, financijski izvještaj i također prezentujem skupštini plan rada za iduću godinu, s tim da prakticiramo u zadnje vrijeme da pozovemo nekoga ili načelnika ili nekoga od njegovih suradnika da budu prisutni na toj skupštini, upravo iz razloga po pitanju ovih aktivnosti u idućoj godini, u stvari već u ovoj tekućoj godini, šta planiramo da radimo. Da bi tu i od njih dobili određenu podršku za određene projekte, da bi to mogli realizovati. Pa evo ovako, ja ću samo taksativno nabrojati otprilike šta smo mi to planirali. Spomenuo sam drugu fazu trotoara, znači vidjet ćemo u suradnji sa komunalno-stambenim fondom i načelnikom, ukoliko to bude moguće da se isfinancira. Znači u ovoj godini projekat imamo urađen da odradimo i tu drugu fazu. Regulacija slatinskih bara, rekultivacija, ova također ćemo nastojati da se to okonča, da se to konačno riješi na zadovoljstvo građana koji posjeduju dole parcele da bi mogli prići korištenju tih parcela. Puštanje u rad te telefonske centrale koju sam malo prije napomenuo, znači to preostaje da se zaključi
do kraja. Imamo problem izražen niskonaponske mreže, mi to svake godine u svojim planovima evidentiramo, međutim, sporo to ide i teško to ide. Mislim da ovdje je uključen maksimalno i načelnik i sve ostale službe, međutim, teško to ide da se realizuje. Vi znate, nije vama prvi slučaj na mjesnoj zajednici gdje je problem niskonaponska mreža. Ali eto, mi smo zacrtali, mi ćemo probati prema direkciji ići sa zahtjevima, pa vidjet ćemo šta ćemo moći odraditi. Imamo također u ovoj godini plan nešto uraditi po pitanju sanacije društvenog doma koji je u jako lošem stanju. Pa po pitanju toga smo već u prošloj godini nešto odradili i dobili smo od općinskog vijeća 4000 maraka nam je doznačeno za sanaciju, međutim mi planiramo izraditi projektnu dokumentaciju za sanaciju tog doma pa da vidimo šta bude najpotrebnije. Uglavnom nešto ćemo po pitanju toga odraditi. I također u ovoj godini imamo jedan manji zahvat koji bi trebalo uraditi na Šehijskom obilježju gdje imamo problem isticanja vode iz one korita po vani. Tu ovdje moram napomenuti da to odmah kad je rađeno nadzorni organi i izvođač nisu odradili, a bili su plaćeni adekvatno za to, nisu odradili ono što bi trebalo, pa ćemo nešto probati po pitanju toga da u ovoj godini odradimo. U planu za 2007. godinu je i izgradnja puta u podružnici Semanići. O ovoj aktivnosti i sadašnjim uvjetima života u ovoj podružnici govori mještanin Arif Semanić. Ovo se živi, mogu vam reći, prilično. Narod se bavi većinom poljoprivredom. Jedni su u Sloveniji, a to je manja količina ljudi. S tim, kad dođu u kući, bave se malo poljoprivredom, kao i ja sam. I ja imam sina i on se tako bavi poljoprivredom, sa mnom skupa. Držimo taj kazen i to krava. Pa eto, u Pemdiju živim svojom, ja i žena sa djecom. Dalje, ovi koji su vani dođu, pa imamo namjer sad da pravimo i put. Ako da Bog sreće, sa općinom, sa načelnikom, dao nam je i učešće i u most, to mu zahvaljujemo. Ispred sela ja zahvaljujem najviše, tako da smo to uspjeli odraditi. Ako da Bog sad iza maja pa bi napravili taj tampon za asfalt za iduću godinu, da bi bilo pripremno, toliko da bi bili mi spremni za traku 2008. S tim ja bih zahvalio se vama. Što nam još možete reći o poljoprivredi, o svojoj proizvodnji? Ovdje poljoprivredi sije se najviše kuruz, nešto pšenice, to ukosa ima nešto i toliko. Koliko ljudi donosi mlijeko kod vas ovdje u Laktofrizu? Nekad ima 15 nosača, nekad 10, to tako na polovici uvijek dođe 10, 12, kako je, nekad više, nekad manje. Uglavnom na drugi dan ide 200 litara, a kad je više mlijeka ide i svaki dan. Toliko. Kako teče isplata? Isplata je redovno, premije su redovno, to zavisi od vlade, kantona, kako ide. Značajnu ulogu u poljoprivrednoj proizvodnji imaju i ostali članovi Arifove porodice, prije svega njegova supruga Šerifa.